Šampionski pozdrav, moji poštovanje ljudi, dobrodošli na Patreon platformu kanala IM Analiza. Tu sam radio novu video analizu, ovaj put zvezdinih bekova i krilnih igrača. Kao što možete vidjeti otprilike kako to izgleda i šta je to što sam radio. Otiđite na Patreon platformu, tamo ćete dobiti link i pogledati mnogo nekih priješnjih stvari koje sam postavio na Patreon, a isto tako među svih tih stotinjak stvari koje sam postavio imate novu video analizu, dakle zvezdiri bekova i krilnih igrača. Kako izgleda saradnja Viga sa Bukarijem i pitanje koje sam postavio i koje odgovaram u tom videu. Video analiza traje 15 minuta. Kako izgleda saradnja zarova sa Ivanićem? Koliko dobro i koliko loše to izgleda? Kakva je razlika u postavljanju desne u odnosu na lijevu stranu? Šta Vigo i Bukari radi drugačije od Rodića Ivanića? Ko je više kompatibilan sa Vigom, Bukari ili Stefan Mitrović? Ko je više podudana sa Ivanićem, Rodić ili Azarov? Sve pogledajte u ovom videu i uživajte. Biće još ovih videa u narodnom periodu. Šampionski pozdrav!